Metlice brisača su jedan od elemenata na vozilu koji ne privlače mnogo pažnje i rijetko komari za njih, sve dok ne zakasne da obave svoj posao, a tada obično postaju noćna mora vozačima. Zamislite scenario. Kiša pada kao da se nebo otvorilo. Pokušavate održati kontrolu nad automobilom dok se vožnja obavlja kroz zamagljen svijet, te brisači iscrtavaju neuredne tragove po vjetrobranu. To je znak da otkazuju poslušnost i da se o njima nije marilo mnogo. No, hajde da ne dođemo do toga. Idemo iz početka. Prvo, metlice brisača igraju ključnu ulogu u čistoći vašeg vjetrobrana i dobroj vidljivosti. Njihov je zadatak da sa vjetrobranskog stakla uklanjaju kišnicu, mrlje, prašinu i sve druge predmete koji praktično prljaju vjetrobran i smanjuju vidno polje vozaču. Ako želite da svoj zadatak obavljaju besprijekorno, ključ se krije u redovnom održavanju, a zato ne treba čarolija, već par jednostavnih trikova. Najvažnije ih je redovno čistiti. Također, da bi duže trajale, preporuka je da se nikada ne koristi na suhom vjetrobranu, a to bi značilo da uvijek treba imati tečnosti za vjetrobran u sistemu. Prašina, lišće, insekti, polen u ljetnom periodu, sve to može da se nagomila i vremenom šteti metlicama brisača, bez obzira na to od kojeg su materijala napravljene. Mekana krpa, malo tople vode i blago sredstvo za stakla sasvim su dovoljni da se produži vijek trajanja metlice. Čak i kada ostavljaju tragove na staklu prilikom korištenja, ne mora značiti da ih se neminovno treba mijenjati, jer se u kanalicama mogu sakriti naslage nečistoća koje sprječavaju punu funkciju metlice. Ako nakon čišćenja i dalje ostaju tragovi, onda bi se trebali zamijeniti. No nije to jedini znak da je vrijeme za zamjenu metlice brisača. Naprimjer, ako preskaču, lupaju ili škripe prilikom klizanja po vjetrobranu, to su sigurni znakovi. No postoje i suptilniji pokazatelji da stvari nisu kako treba. Ako se pogleda rub metlice brisača, lako su uočljive pukotine ili izbledjeli dijelovi, a kada se to uoči, onda je definitivno kasno za bilo koji vid pažnje i produženje vijeka trajanja. Istina, postoji nekoliko trikova koji se mogu raditi kako bi se prevenirala preuranjena zamjena. Naprimjer, dobro je podići brisače i odvojiti metlice od vjetrobrana u zimskom periodu, naročito ako je vozilo parkirano van garaže, na otvorenom. Također, dobro je prije upotrebe brisača dobro očistiti staklo od mraza, snijega ili leda, jer su oni najveći neprijatelji metlica brisača. I na kraju, savjet za kupovinu novih metlica. Bez obzira kupovali originalne kod zastupnika nekog brenda ili one sa aftermarket tržišta, nipošto ne štedite na metlicama. Iako one nisu najatraktivniji dio na automobilu, igraju vrlo važnu ulogu u sigurnosti u saobraćaju.